gospodine ministre, uvažene kolegice i kolege. Iz hrvatskog gospodarstva i iz privatnog sektora upravo se cijede zadnje kapi, kao što se uostalom i iz džepova hrvatskih građana zapravo cijede zadnje kune, prije svega zbog novih poreznih tereta. Zapravo, pitanje je tko će uskoro ovim tempom uopće biti u stanju plaćati ove dosadašnje poreze, a kamoli plaćati pojedine poreze o kojih očekujete 20 i 30% uvećane. Mislim da je to jednostavno i neostvarivo i neodgovorno. Svi se nažalost slažu, dakle i stručnjaci domaći i strani, da nam slijedi pad bruto nacionalnog proizvoda otprilike 1%. Svi bismo naravno voljeli da to nije tako, međutim jest. U proteklih nekoliko godina hrvatsko je gospodarstvo, privatni sektor u najvećoj krizi Europske unije izgubilo desetke tisuća radnih mjesta. Zaista je nemoguće ustanoviti kako biste iz tog gospodarstva, a to piše u proračunu, očekivali više od 35% rast prihoda od poreza na dobit, kako očekujete više od 20% rast prihoda od poreza i prireza na dohodak. Ne bih želio ovdje biti ciničan jer ovo je preozbiljna rasprava i preozbiljno vrijeme, međutim čovjek se zapravo zapita da li mislite možda negdje drugdje naplaćivati porez, zato što jednostavno u Hrvatskoj ja barem ne vidim gdje ćete taj porez i naplatiti. U ovom proračunu nema ništa zbog čega bismo osjećali se bolje, niti zbog čega bi ili poslodavci ili radnici imali novu nadu. Ovo je naprosto kupovanje vremena dok molimo Boga da nam se dogodi svima zajedno neko čudo. Možda sam ja nešto krivo razumio u proteklih nekoliko mjeseci, ali hrvatski građani su vam dali mandat za zaokret, dobili ste mandat za hrabre odlučne poteze i za ponuditi viziju Hrvatskoj, hrvatskom gospodarstvu, svima nama. Umjesto toga, nažalost, evo ovaj proračun ne pokazuje ništa. Dakle, dobili ste mandat prije svega da kažemo da ne smijemo više biti neprijateljski nastrojeni prema domaćim i stranim ulagačima. Dobili ste mandat reći da je jedini izlazak iz krize dugoročno održivi razvoj privatni sektor, odnosno privatno poduzetništvo. Dobili ste mandat od hrvatskih građana zapravo reći da ukoliko nastavimo kao prije, nećemo više moći se zadužiti i zapravo pitanje je tko će, kada i kako dobivati plaće i penzije. Umjesto toga, nažalost, ovaj vaš proračun kaže ono krležino, nigdar ni bilo, da ni nekak bilo. Koliko je god ta rečenica krležina simpatična, ipak ona je vrhunac krležijanske ironije. Ta rečenica je zapravo oda neodlučnosti i ta rečenica je zapravo oda mirenja sa vlastitom zlom sudbinom. Evo, to kaže ovaj proračun. Umjesto jasnog plana dobili smo improvizaciju, umjesto nade da vlast ima snage i da ima viziju, dobili smo improvizaciju i umjesto zaokreta dobili smo improvizaciju. Zbog toga je naravno ovaj proračun neprihvatljiv. Hvala.